Nakon brojnih priznanja i osvojenih nagrada na međunarodnim fotonatječajima, Marin Mamuza je u svom rodnom gradu upriličio premijeru svog filmskog uratka, prikazavši petominutnu tužnu ljubavnu priču koja sljedeće godine kreće na svoju festivalsku turneju. I online ćemo ga objaviti na nekom od internetskih kanala, tako da će moći ljudi vidjeti film. Ne bi želio pričati o filmu da ne izgube čar tu kad pogledaju film. Dvoje mladih glumaca, Anastasija Đerić, koju s Livnom veže podrijetlo roditelja, i na izgled običan dječak iz Livna, Ira Duran, pridobili su simpatije prisutnih. Bilo je jako fino glumiti u Marinovom filmu, iznenađujuće kad me pozvao za glumicu. Bilo je to jedno dobro iskustvo prošlog ljeta. Gluma mi je bila super, sam se iznenadio za ovu glumu, za ovaj tu spot, sada ovu. Na premijernom prikazivanju filma prezentiran je i kratak video uradak ovog mladog Livnjaka, dio fotografskog opusa koji je obilježilo njegov stvaralački rad, a nakon toga i kratki film naziva Vuk sa Markova trga.